Film Aktiv ove godine vodi radionicu koja se zove Prvi put snimam. To je radionica za potpune početnike, ljude koji nikad u životu nisu držali kameru, nikad nisu snimali, nikad nisu montirali. Probajte razmišljati kako ćete iskoristiti poslije taj odgovor u montaži. Znači, možda je bilo dobro njemu najaviti unaprijed, ako može odgovarati punim rečenicama. I mi ćemo probati u 4 dana, tijekom dana, raditi s njima, znači, osnove snimanja, osnovne montaže i probati s njima realizirati kroz 4 dana jedan kratki dokumentarni film. Gospodo, dobro večer i dobrodošli na treću večer Liburnija film festivala 11. LFF-a. Glasovanje, zašto glasujemo? Između ostalog i zato jer ćemo sutra, posljednjeg dana 11. Liburnija film festivala, dodijeliti više nagrada, a jedna od nagrada je nagrada publike koja je i vama i nama i autorima posebno važna. Mislim, film je o riječkom kolodvoru Žabica, to je jedan dijalog između observacijskog dokumentarca i mog nekog osobnog viđenja. Pa Žabica je mjesto koje se nalazi jako blizu moje kuće i to je mjesto koje sam uvijek promatrala i postoje ta neka mjesta o kojima uvijek želimo napraviti film. I proces je trajao oko godinu dana. Godinu dana smo sjedili, pričali, družili se sa ljudima sa Žabice. I to je bio jedan iznimno interesantan i iznimno neobičan proces. Ja mislim da je jedan onako vrlo neobičan festival, obzirom na ovo kino na Lučici. Ovdje sam bio sa zadnja 2 filma i Slučajnim sinom i Milo traži Senidu i osvojili smo i nagradu, tako da meni je vrlo drago vratiti se ovdje. Sada u ulozi predstavljanja drugog kolege, ali mislim da je to jedno onako vrlo neobično druženje, vrlo spontano i čini mi se da je baš usmjereno na one koji taj dokumentarni film vole. Tu ima jako puno mladih ljudi, jako je miješano, čini mi se da ima i turiste i domaćih. Kako gledamo filmove u Lučici uz šum mora, uz čamce koje čujem kako se duljaju, to je ovako jedan, moram reći, nesvakidešni doživljaj. Zadnji film dolazi sa Akademije dramske umjetnosti, također nam je jako drago da možemo dati podršku i našim studentima i ljudima koji rade dobre filme, a još uvijek su u statusu studenata. Film Park ljubavi je nastao kao vježba na Akademiji dramske umjetnosti na kolegiju Filmska režija i zapravo je prerasao okvire studentskog filma. Film se radi o ljubavi i braku i o ljubavi u braku, a zapravo poveznica je taj park mladenaca koji se nalazi u Zagrebu.
Sad, znate, u braku, kad ispočetka krenete, onda ste ljubavnici. Onda nakon izvjesnog vremena, godina, sad sam morala biti u analizu, onda postanete brat i sestra, a onda već u ovoj dobi kad smo mi, u kojoj smo mi, onda postanemo dvije sestre. Sad možete znati kak se dvije sestre, odnosno dvije žene kad žive u nekakvom takvom prostoru, kak se one ponašaju, onda znate kak je kod nas. Ova izjava ti je seksistička. Jasno. Da, i mislim da nije u redu. Gotovo je, vrijeme ti je isteklo! Mogu vam reći samo da ne stojite preblizu zvučnika jer će biti nekih glasnih dijelova i da gledate i uživate ako ste malo Na mene. Dogodilo se nešto što je sve promijenilo i ne možemo se sad praviti da se ništa od toga nije dogodilo. Radi se o razvodu mojih roditelja koji je bio nedavno, nenadano i burno. Onda mu to reci, da ćeš ostati tu, jer ja neću s tim čovjekom biti pod istim krovom. Najaviti Borisa Poljaka. Publika LFF-a zna Borisa po filmu Splitski akvarel koji je pobjedio prije nekoliko godina. Ima novi film. Dobro večer. Ja ne bih ništa govorio o filmu, zato jer ćete ga vidjeti. Rekao bih samo možda da mi je to bilo najdosadnije snimanje u životu. To je jedan opservacijski, promatrački film o turistima, ljudima znači, koji dolaze kod nas na ljetovanje i posjećuju naše znamenitosti i usput rade razne gluposti. Film se zove Autofokus, a zapravo je to nekako metaforički naziv za turiste koji dolaze snimat naše znamenitosti, a zapravo snimaju sami sebe. Njih zapravo to baš previše ne zanima. Stan da se slikamo. Marine, stan u sredinu. Zašto ja sad? Pa zato da budemo svi zajedno, ajde pa će imamo posle. S vama ja. Ne divim. Ne vidi se ona ništa. Ajde tu, Sara. Malo van ti ispred mene, tako da se i ona vidi.